Kako na prethodnoj sjednici Samoborskog gradskog vijeća nije bilo aktualnog sata, ova je obilovala pitanjima vijećnika, a najviše se raspravljalo o aglomeraciji, to je sustavu vodoopskrbe i odvodnje. To je stalno muči ne samo grad Samobor, nego i Jaskova i Zaprešić, da bi trebalo to biti jedna aglomeracija vodoopskrbno područje. O tome zapravo sada razmišljamo, evo, da bi ipak pokušali ići prema gradu Zagrebu, s obzirom da je cjelokupna i tehnika i cjevovod i sve vezano za sada na grad Zagreb, a u protivnom bi trebalo zapravo naći neke nove puteve vode, ja bih rekao cjevovode, sagraditi prema Zaprešiću i ocjenjujemo da će to zapravo bi poskupilo i cjelokupnu investiciju. Zadnje informacije koje imamo iz Zagreba da ćemo pripasti pod Zagreb, odnosno i vodovodom i odvodnjom da idemo prema Zagrebu, ali da se spajamo na Zaprešićki pročistač. A sad, hoće li to biti definitivna i konačna odluka, to moramo još vidjeti. Nakon preslagivanja političkih snaga u gradskom vijeću, središnji dio sjednice zauzelo je formiranje resornih odbora. Sve je spremno, sve smo odradili, sve je spremno da nesmetano nastavimo naš rad. Ovih točaka koje smo danas morali riješiti, to je pitanje imenovanja odbora. To znači da bi gradsko vijeće moglo raditi, da odbori razmatraju prvenstveno ove svoje materijale koje idu na gradsko vijeće, donesu svoje zaključke, a odbori su sastavljeni ne samo od gradskih vijećnika, nego i od ostalih zapravo članova određenih stranaka. Po svojem afinitetu su imenovani u te odbore, pa evo, moramo, s obzirom na hitnost postupka, će oni sutra i u subotu odraditi i konstituirati se i početi razmatrati materijale za sljedeću sjednicu, koja će biti 28.12. u 13 sati. U prvom planu na zadnjoj ovogodišnjoj sjednici bit će naravno donošenje proračuna iz EU fondova.